Pa evo, moram reći da nekako u zadnje vrijeme smo razmišljali na koji način, neću reći educirati, ali zainteresirati mlađe Slovence i Slovenke za Hrvatsku, s obzirom da je svijet globalan i da je vrlo dostupan, pa onda zašto ne prezentirati Hrvatsku sa svim onime što Hrvatska pruža, a pogotovo Kvarner koji nam je praktički na domak ruke. Tako da smo danas doveli 10 mikroinfluencerica i njihove prijateljice da malo upoznaju Kvarner, Opatiju i da nas evo ugoste na ovom krasnom hotelu i da na taj način se promoviramo sve. I što će danas influencerice ovdje raditi? Pa malo ćemo proći kroz temu moda i putovanje, jer je to naravno za nas žene tako jako zanimljivo. Nakon toga ćemo se družiti i onda idemo u razgledavanje Opatije. Tamo će nas dočekati, s obzirom da je festival Kamelija, pa će nas dočekati gospođa koja će objasniti o čemu je Opatija u stvari najpoznatija. I nakon toga se pomalo vraćamo u Ljubljanu. Znači ovo je jednodnevni izlet. Jednodnevni izlet, ali je bogat sa svim onime što naravno Kvarner pruža. Lijep pozdrav gledateljima. Ja sam Renata Vincek, turistička zajednica Kvarnera. Danas imamo jedan poseban događaj za naše slovensko tržište i jako nam je drago da nas posjećuju predstavnice medija i uticajne influencerice, mislim sve su influencerice uticajne, a ove su odabrane iz medija koji pokrivaju lifestyle, putovanja, gastronomiju i uglavnom sve ono što u turističkoj ponudi Kvarnera je izuzetno važno. Isto tako mogu reći da nam je drago da dolaze upravo u ovo vrijeme prije Uskrsa, jer i za Uskrs očekujemo značajan broj gostiju iz Slovenije, a vjerujem da će i ovo doprinijeti jednoj promociji naše ponude Kvarnera u Sloveniji. Isto tako, lijepo je da se nalazimo u hotelu Navis, a kasnije razgledavamo Opatijske vile i Opatiju u cijelu. Tako da ćemo vidjeti upravo tu razliku između jedne moderne arhitekture, modernog hotela 21. stoljeća i hotela kakvi su bili od kada se turizam kod nas razvio u 19. stoljeću i pogledati tu preljepu austro-ugarsku arhitekturu. Ono što je za nas važno je gastronomija i vino. Mi ćemo danas ovdje točiti vina koja nose obilježje Kvarner Wines, koja su jedno crveno vino i jedno bijelo i pjenušac, tako da ćemo i tu ispričati tu priču. Također u vremenu smo proljetnom doba šparoga na Kvarneru, pa i oko toga imamo priču. A kasnije imamo program koji se zove Opatijske kamelije i Kvarnerski pjenušac u sred Opatijskog parka i to će biti nešto što vjerujem da će biti i lijepo za fotografiranje i za promociju i nešto što će im ostati u sjećanju. Tako da sa ovim Kvarner u biti ispunjava još jednu promociju prema slovenskom tržištu i vjerujem da ćemo imati uspješan dan, makar nam vrijeme nije baš kako je bilo jučer, ali ipak je Opatija i Kvarner su uvijek lijepi i privlačni. Ali mogu eventualno nešto da ubrzam stvari da je... Čutim se potrebno. Ja bih prije svega danas htio čestitati Hrvatskoj turističkoj zajednici Primorsko-goranske županije i Hrvatskoj turističkoj zajednici predstavništvu u Ljubljani na organizaciji ovog događaja. Zašto? Ako pogledamo iza sebe ove dvije krizne godine, posebno 2020. i dobrim dijelom 2021. Lako ćemo ko zna koji put zaključiti koliko nam je važno slovensko tržište. Ovo događanje ide upravo u tom smjeru da to tržište koje nam je jako važno, da mu uvijek dajemo dodatnu pažnju. Drago mi je ovdje vidjeti puno mladih ljudi, puno mladih koji su predstavnici medija koje pišu o putovanjima, o gastronomiji. Zašto o gastronomiji? Našem hotelu je posebno važna gastronomija. Mi smo uvijek jako puno energije posvećivali našem restoranu, što ćemo učiniti i u buduće. A slovenski gosti su poznati po tome da su veliki znalci kad je u pitanju gastronomija. Vole Kvarner, Kvarner im ima što ponuditi, Kvarner je blizu,
slovenskog tržišta i mi turistički djelatnici posebno se veselimo ulasku Hrvatske u Schengen. Nadamo se da će se to dogoditi što prije, pa da ta zadnja prepreka i nekim kraćim i brzim dolascima bude maknuta sa strane, jer uvjeren sam da će i to donijeti značajno doprinijeti i boljoj posjećenosti Kvarnera, pogotovo u vikendima ili izletima na jedan dan. Koliko su Slovenci česti gosti u vašem hotelu? Slovenci su, pogotovo ako pričamo prije sezone, poslije sezone ili u zimskom periodu, vrlo značajna skupina gosti u našem hotelu. Ja bih rekao u ravnopravni sa Austrijancima, Talijanima ili Hrvatima.